Iznimno mi je zadovoljstvo što mogu reći da je ideja koja je proistekla iz ove škole o suradnji između gospodarstva i školstva i u vidu natjecanja, natjecanje koje nije tipično školsko nego pripremljeno za potrebe tržišta rada, zaživjela i to zahvaljujući našim sponzorima, glavnom sponzoru tvrtki Atenel i njihovoj ekipi, te dodatnom sponzoru tvrtki Siemens i njihovoj ekipi. Challenge u suradnji poduzeća Atenel i elektrostrojarske škole. Pokušaj i ideja je bila da se približi učenicima potrebe gospodarstva i realno programiranje za potrebe industrije, a meni kao gospodarstveniku je interesantno upoznati potencijalne suradnike i buduće djelatnike eventualno našeg poduzeća. Cilj ovog natjecanja bio je da učenici i studenti vide što se na tržištu rada od njih traži, tako da vide koje su znanja i vještina potrebne i što gospodarstvenici od njih očekuju kada završe škole i fakultete, a isto tako i da gospodarstvenici vide što trenutni kadrovi znaju koji se školuju u srednjim i visokim školama i što oni mogu očekivati od njih, te odabrati one najbolje možda za neku buduću suradnju u vidu stipendija i kasnijeg zaposlenja.